Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Pozdravljam sve naše slušatelje i želim vam obilje Božjeg blagoslova. Nastavljamo govoriti o propovjedi na gori, o propovjedi Isusa Krista, o blaženstvima koje su spomenute u 5. poglavlju Evanđelja po Mateju. U 10. stihu dalje govori: blago onima koji trpe progonstvo zbog pravednosti, jer njihovo je kraljevstvo nebesko. Ne postoji učenik Isusa Krista u Novom Zavetu koji nije bio progonjen zbog izgovaranja Isusovih riječi. Svi oni koji su ga slijedili, oni koji su izvršavali njegove riječi, bili su progonjeni. Ovdje Isus govori o trpnji zbog pravednosti, zbog istine, zbog onog za što živimo. Mi, kao ljudi Božji, to je sljedbenici Isusa Krista, u potpunosti smo njemu predani. Živimo za istinu, jer on je istina. Dopustili smo da istina uđe u naša srca i to nas je oslobodilo. Zbog toga je važno da prebivamo u istini, jer istina je jedina koja oslobađa. Kroz istinu možemo živjeti pravedno. Progonstva će doći, ali ustrajmo u Gospodinu Isusu Kristu i on će nam dati pobjedu. Oni koji ustraju, koji trpe progonstvo zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Naš neprijatelj đavo će nas moći dotaknuti, moći će nas napasti, ali neće moći dotaknuti našu dušu. U svemu mu se možemo odupreti, samo ako smo potpuno predani Bogu. Dalje kaže u 11. stihu: blago vama kad vas zbog mene budu grdili i progonili i lagali svakojako zlo protiv vas. Kakva sreća može postajati ako smo progonjeni? Zasigurno ništa za one koji to vide očima svijeta. Ali za dijete Božje neopisiva je radost znati da o tebi govore loše samo zato što ti slijediš Isusa Krista. Želim ti reći da će za kraljestvo tame jedan vjeran kršćanin uvijek biti prijetnja. Jesi li pravi kršćanin koji trpi progon ili se osjećamo blaženo jer nam đavo ništa ne čini? Trebali bi se onda zapitati: gle, blaženima smatramo one koji trpe. Čuli ste za strpljivost Jobovu i vidjeli ste kraj Gospodnji, da je Gospod vrlo milosrdan i samilostan. Ovo je sve sigurno bio jedan nevjerojatno nov koncept za Židove, koji su općenito smatrali patnju i progonstvo Božjim prokletstvom. Ovdje Gospodin Isus daje jednu novu sliku o nekim stvarima. O nekim stvarima koje smo gledali mnogo puta možda na jedan način. Gospodin kao da nam stavlja naočale kroz koje možemo vidjeti sada drugačije. Rekli smo da je svaka točka blaženstva održava Kristov karakter. Bog ne poznaje nikakvo drugo mjerilo osim karaktera vlastitog sina. On predlaže da svi budemo stvoreni na sliku njegovog sina, a Duh Sveti ima zadovoljstvo da to ostvari u nama. Bog Otac želi da po duhu idemo iz slike sve slavnije. Duh Sveti želi sa nama surađivati. Želi u nama da ta slika Isusa Krista bude vidljiva svaki dan sve više i više. I ovdje na kraju kaže Mateju: radujte se i veselite se, jer velika je plaća vaša na nebesima. Jer tako su progonili proroke koji su bili prije vas. Radujte se i veselite se, jer velika je plaća vaša na nebesima. I imamo nadu. Prolaznici smo na ovoj zemlji. Mi smo nebeski ljudi. Mi idemo za tom nagradom.
i želimo doista da ova blaženstva koja odražavaju Kristov karakter budu vidljiva u nama, da budu vidljiva u nama. I ovo molim za vas, da vaša ljubav sve više raste, da je prati potpuna spoznaja i dubok uvid, kako biste mogli razaznati dobro od zla i izabrati najbolje, da budete čisti i besprijekorni na dan Kristova dolaska i da Isus Krist u vama proizvede plod, pravedan život koji će biti na slavu i hvalu Bogu. Da proizvede pravedan život, plod, pravedan život koji će biti na slavu Bogu. Neka vas Bog silno blagoslovi. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela Crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.